Vrijeme je za Dnevnik Vinkovačke televizije. Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Kao i na razini države i u Vukovarsko-srijemskoj županiji vidljiva tendencija smanjenja nezaposlenosti. Pogoduje tomu i predstojeća turistička sezona. I javni radovi pomažu u smanjenju nezaposlenosti. U Vukovarsko-srijemskoj županiji na njima je zaposleno 600 osoba. Festival glumca bogat popratnim sadržajima. Glavne aktere danas primio i Vukovarsko-srijemski župan, a upriličena i večer s glumcima, pjesnicima. Kao što se i očekivalo, dolaskom turističke sezone na razini države, prema posljednjim podacima, na tržištu rada smanjena je nezaposlenost za 16.160 osoba. Određeni pozitivni pomaci vidljivi su i na području Vukovarsko-srijemske županije, gdje je značajan broj novozaposlenih posao pronašao osim u turističkoj i poljoprivrednoj djelatnosti, a geografski gledano i u inozemstvu. Krajem prošlog mjeseca na razini županije na zavodu je bilo evidentirano 19.603 nezaposlene osobe, odnosno 4,7% više u odnosu na travanj prošle godine, ali i 4,3% manje u usporedbi s prethodnim mjesecom. Za sada je taj trend i utjecaj sezone isti kao i prethodnih godina. I prošle godine je nezaposlenost počela padati u ožujku kao i ove godine. Evo, taj se trend nastavlja i u travnju ove godine. U prošlom mjesecu u evidenciji zavoda prijavljeno je novih 955 nezaposlenih osoba, gdje u usporedbi s istim mjesecom prošle godine te prethodnim mjesecom ove godine vidljiva tendencija smanjenja nezaposlenosti. Istovremeno je zaposleno u travnju 1454 osobe, od toga je 1424 osobe zaposleno temeljem radnog odnosa, a 30 osoba temeljem drugih poslovnih aktivnosti. Iako su vidljivi određeni pomaci, što govori 3319 novozaposlenih s evidencije zavoda u prva četiri mjeseca, prema mišljenju građana još uvijek je to nedovoljno za oporavak domaćeg gospodarstva. Ja znam sve oni koji su nezaposleni i dalje su nezaposleni, a neki da imamo neki boljitak vezano za život, nisam primijetila. Koliko vidim, kad dođe proljeće, ljudi se vate nekog posla, izgleda to normalnije. Sad svako zna pojedinačno kako mu je i sigurno nije lako. Imate neke poznanike koji su zaposlili u posljednjih godina? Nemam. Sezonsko zapošljavanje u našoj županiji na godišnjoj razini čini oko 20%. Do sada je na takav način zaposlena 481 osoba. S druge strane, 624 ugovora su zaprimljena za zapošljavanje u inozemstvu. Ono što je u ovim trenucima iznimno zanimljivo jest odaziv za zaposlenje putem takozvanog Mrsićevog prijedloga zapošljavanja mladih visoko obrazovanih osoba. Do sada je kod nas kroz tu mjeru uključeno 32 osobe. Prilično velik je interes za uključivanje osoba u tu mjeru, mladih osoba. Nacionalni plan za poticanje zapošljavanja za prošlu i ovu godinu jedan je od bitnijih elemenata kroz koji se pokušava smanjiti nezaposlenost. Tako je na taj način u program javnih radova uključeno 600 osoba u županiji, čime su oni koji dugo na zavodu traže zaposlenje dobili bar ovu prigodu za novim poslom. Prigodu za zaposlenje dobili su putem javnih radova i županjci. Angažirano ih je 32, za razliku od prošle godine, kada ih je radilo više od 100. Grad Županja među prvim gradovima je u Hrvatskoj prepoznao značaj javnih radova, te se u njihovo provođenje uključio još 2005. godine. Obostrano je to zadovoljstvo nezaposlenih s jedne i grada s druge strane. Naime, nezaposleni 4 mjeseca rade i dobivaju plaću, a gradu u proračunu ostane znatan novac koji bi inače morao utrošiti na uređenje rubnih dijelova. Radi se punom parom. Građani to vide i zadovoljno komentiraju. Uređuju se rubni dijelovi, ali i druga mjesta u gradu, kao što je šetnica, inače omiljeno mjesto županjaca. Kiša je nakratko prekinula javne radove. Međutim, stići ćemo sve ono kako smo zamislili, kako smo planirali. Zato su ljudi u županci naši zadovoljni, jer stvarno prepoznaju trud naših djelatnika u javnim radovima. 32 ih je i svatko od ovih ljudi ima svoju životnu priču, različitu jedino po dužini traženja posla. Ova 23-godišnja djevojka 5 godina je na Zavodu za zapošljavanje. Po struci je frizerka.
Niti jednoga trenutka nije dvojila kada joj se ukazala mogućnost zaposlenja. Zato što želim raditi i bilo koji posao. Meni je bitno samo da radim. Tako da eto i da imam bilo kakva primanja. A Martina će ih imati 4 mjeseca. Uz redovitu plaću za nju i ostale angažirane na javnim radovima to će značiti i upisani staž u radnu knjižicu. Nakon javnih radova opet vjerojatno na zavod, pa će onda opet nešto pokušavati vjerojatno i tako. Kao što pokušava gotovo 2 desetljeća Mandica Džijan, krojačica po zvanju koja je okusila gorak okus privatizacije. Kada je ostala bez posla, radila je doslovno sve što je bilo ponuđeno. U kuhinji, pomoćna kuharica, deratizacija, čistačica u Slavoniji. I sada na javnim radovima. Bolje išta nego ništa, sjetno je ustvrdila Mandica. No, što poslije, zapitala se. Mislim, razočarana sam totalno, ali takva je situacija, ima još i gorih od mene, ali nekako budžet ću to i popraviti, dobro je. I u blagajni grada ostaće, zahvaljujući javnim radovima, prijeko potreban novac. Uštedjet će se oko 500.000 kuna. Inače, značaj javnih radova županjci su prepoznali među prvima u Hrvatskoj. Županja je krenula od 2005. godine kada je i ona financirala javne radove sa više od 50% sredstava i onda je zadržala jedan dobar status na nivou Republike. Znači, omogućiti ljudima da rade, dati im posla. Ljudi se drugačije osjećaju kad rade, smatraju se vrijednim za zajednicu i to je najbitnije. Među nezaposlenim županjcima veliko je zanimanje za javne radove. Svake godine javi se daleko veći broj od onoga koji je određen. Svi oni koji posao traže sretni su kada ga dobiju, pa makar i na 4 mjeseca kao u ovom slučaju. Iako su brojke rastuće i iz godine u godinu Vinkovački gradski muzej broji sve više posjetitelja, još uvijek je najčešće riječ o organiziranim posjetima. Popraviti sliku rijetkih pojedinačnih dolazaka građana imamo priliku već u petak, 18. svibnja, kada se povodom Međunarodnog dana muzeja nudi bogat i zanimljiv program. Vinkovački muzej bit će otvoren od 9 do 20 sati, a ulaz se neće naplaćivati. A nudi se i jedinstvena prilika vidjeti izložbu za koju će ipak biti potrebno otputovati u Zagreb, ali u nešto povoljnije aranžmanu, zahvaljujući susretljivosti Hrvatskih željeznica. O čemu je riječ, doznajte u nastavku. Program obilježavanja Međunarodnog dana muzeja u Gradskom muzeju Vinkovci sastavljen je od više tematskih cjelina i bit će realiziran na različitim lokacijama. Osim u stalni etnološki postavi, galeriju Slavko Kopač iz Vinkovačkog muzeja pozivaju vas i u Zagreb, i to u Muzej za umjetnost i obrt. Tamo će u petak, 18. svibnja, biti otvorena izložba Srebro antičkih Vinkovaca, arheološki nalaz ostave blaga. Zbog velikog interesa javnosti i zbog nepostojanja sigurnosnih uvjeta ovdje u Vinkovcima, izložba, odnosno dio ostave, biti će predstavljen u Zagrebu u Muzeju za umjetnost u obrt. Ministarstvo kulture u dogovoru s Hrvatskim željeznicama svim Vinkovčanima u vrijeme trajanja izložbe osigurava popust prijevozne karte od 40% uz predočenje osobne iskaznice ili nekog drugog dokumenta kojim se dokazuje prebivalište na području grada. To je sad jedinstvena prilika da se dijelovi ostave vide, znači, u stanju u kojem jesu, znači, još nekonzervirani da se vide u sljedećih 2 do 4 godine koliko će trajati konzervacija. Osim toga, svim građanima Vinkovaca također uz predočenje dokumenata osiguran je besplatan ulaz na izložbu koja će biti otvorena do 10. lipnja. Sam koncept ove izložbe, to je dosta neobičajno jer se inače po nekakvim muzeološkim standardima i praksi se ne izlažu nerestaurirani predmeti. Iako je najzanimljiviji dio u Zagrebu i oni koji ne otputuju neće ostati uskraćeni za sadržaje povodom Međunarodnog dana muzeja. U galeriji Slavko Kopač sutra navečer bit će otvorena izložba slikara Roberta Pauletija iz Pule. U središnjem prostoru stalnog etnološkog postava postavljena je izložba s 50 predmeta na temu Voda je eliksir života. Bez naplate ulaza, kako je to inače običaj na Međunarodni dan muzeja u svim muzejima u Hrvatskoj diljem svijeta. Preko 5000 posjetitelja posjetilo je lani Gradski muzej Vinkovci. Uglavnom je riječ o organiziranim dolascima vrtića i škola te gostiju u okviru turističkih posjeta gradu Vinkovcima. Vinkovčani slabije dolaze. Međunarodni dan muzeja prilika je za promijeniti to.
I dok je glede posjeta muzeju potrebna promjena, posjet bilo glumaca, bilo gledatelja sadržajima Festivala glumca iz godine u godinu sve je veći. A i vukovarsko-srijemski župan Božo Galić ne propušta već godinama priliku susresti se s glumcima. Tako je bilo i ove godine. U prijateljskom ozračju protekao je susret glumaca i vukovarsko-srijemskog župana Bože Galića. Unatoč mnogobrojnim obvezama, župan Galić u svom zgusnutom rasporedu svakog festivala glumca pronašao je vremena za susret s glumcima, na čemu su mu se danas posebno zahvalili. To je, kako se čulo, dokaz da je županija, koja je zajedno s Hrvatskim društvom dramskih umjetnika utemeljitelj festivala, velika potpora festivalu, glumcima, jednom riječju, svima. Toliko su ljudi divni, toliko su ljudi, pa je i županija i sve skupa. To, svake godine uvijek mislimo, pa otkud im toliko snage, otkud im toliko ljubavi da nas tako prihvaćaju. To je prekrasno, stvarno divno. A divno, kao i svakog festivala do sada, bilo je na danu domaćina. Glumac Vlatko Dulić ulogu domaćina shvatio je vrlo ozbiljno. Nije mu teško pala. Lako je biti domaćin jer drugi rade. Tako da ću ja vrlo lako to izdržati. I drago mi je da smo prvi put u ovom predivnom prostoru, ima puno gostiju i ja se nadam da će biti svi zadovoljni. Vjerujemo da i jesu s obzirom na sve pripremljeno, a bilo je svega u izobilju. Teče li sve prema planu, domaćin kojega glumci iz Milja zovu Lalo svako malo provjeravao je. Ništa se nije prepuštalo slučaju i darovi su razmijenjeni. Šokačkim šeširom domaćin se posebice obradovao. Jednom riječju, i ovaj dan domaćina protekao je u ozračju veselja i druženja u kojemu će se još dugo pričati. I dalje se bavimo festivalom glumca koji je u središtu pozornosti do 21. svibnja. A u okviru ove manifestacije već je postala tradicija i večer s glumcima pjesnicima. I ove godine okupili su se kako bi predstavili svoje, ali i radove glumaca koji više nisu s nama, kao i drugih pjesnika. Uz ovaj popratni sadržaj sinoć je nastavljeno i izvođenje predstava koje su u konkurenciji za nagrade. U Vinkovačkom kazalištu je tako, umjesto predviđene predstave Hrvatska Antigona, odgođene iz objektivnih razloga, izvedena Diva gradskog kazališta Ptica. Glumci pjesnici predstavili su se svojim radovima, ali su izveli radove svojih kolega koji više nisu s nama. Ovaj sadržaj festivala glumca, ako je suditi prema odazivu publike, nije baš prepoznat. A nedvojbeno je još samo jedan dokaz kako se ovaj festival, baš kao što mu i ime kaže, posvećuje najviše glumcu i njegovu stvaralaštvu. Glumački posao nije samo glumački posao. On uključuje i druge umjetnosti, jer kazalište samo po sebi je mnoštvo, umnožak mnogih umjetnosti. Tako da se meni čini da je to dobro zamišljeno. Bezudno vrijeme, prazni prostori, putnik nestaje. Ostaje tišina. Čovjek se pojavio. Profesija kojom se bavimo je takva da moramo ulaziti u razne uloge i dakle jedna od tih uloga je i pjesnička uloga, ako je uloga, ali ako su glumci ujedno i pjesnici, to je još dodatak, bonus, što je prekrasno. Prekrasno je bilo slušati glumce, a posebno dojmljive bile su izvedbe radova pokojnih kolega. Ja večeras govorim mrtve pjesnike glumce. Dakle, Dragana Milivojevića, govorim Damira Mejovšeka, profesora Tomislava Durbešića, redatelja, i govorim Nikolaja Popovića Kolju. Uz Novosela i Tunjića sudionici ove večeri bili su i Luka Barešić, Zvonko Zečević, Antun Tudić, te dvije dame, Mirjana Sačer-Bobinac i Lili Dimova. A ljubitelji dasaka koje život znače sinoć su u Vinkovačkom kazalištu imali prigodu pogledati predstavu gradskog kazališta Žar ptica, Diva. Ovu duo dramu ciljano je za Mariju Sekelez i Natašu Đorđević napisala Marijana Nola. Predstava je izvedena u terminu Hrvatske Antigone, čije je izvođenje odgođeno iz objektivnih razloga. Iako samo s dvije glumice, gotovo sat vremena trajanja, predstava je plijenila 100% pozornost publike, jer prikazuje prave glumce koji igraju fiktivne glumce i tako prezentiraju vlastitu umjetnost. Naime, glavni su likovi dvije glumice. Starija, koja se priprema primiti jednu od brojnih nagrada, sada već na zalasku karijere, te mlađa, neiskusnija, koja joj se pridružuje u garderobi uoči dodjele. Između njih nastaje dijalog ili čak i svojevrsni izravni dvoboj na kojem se temelji predstava.
Festival glumca traje i dalje. Sutra su na rasporedu 4 predstave u Vinkovcima, Vukovaru i Županji. Pa pođite i pogledajte neku od njih. A u Dnevniku toliko. Vidimo se ponovno sutra u isto vrijeme. Hvala vam za pozornost i lijep pozdrav.